Mislim, ja vam moram reći, dajte mi recite kako idete raditi ministarstvo za nešto što nemate plan, niti imate analizu, niti ste bili na terenu, ali evo radite ministarstvo. Mislim, kako da kažem, pa to je ono, mislim, to je sve skupa smiješno. Naravno, to je tak jedna simbolika da bude to ministarstvo, ministarstvo neće vratiti ljude, ministarstvo neće zaustaviti ljude od iseljavanja. Ono što hoće jesu politike koje utiču na uzroke zašto ljudi odlaze. Evo prvo, promjena stambene politike, prestanak prepuštanja stambene politike isključivo tržištu, gradnja stanova za javni najam i za mlade i za obitelji, zatim politika plaća, politika kvalitete naših radnih mjesta, politika obrazovanja i izuzetno važno pitanje zdravstva i pristupa javnozdravstvenim uslugama. Znači, to su stvari na kojima moramo graditi nekakvu demografsku politiku, odnosno kvalitetu života koja će i ljude zadržati u Hrvatskoj, ali i one koji su otišli ponukati da se požele vratiti. Ja? Jer problem je da se sada nitko ne želi vratiti jer je kvaliteta života kao i atmosfera u društvu takva kakva je.